da imamo čelništvo, vodstvo države koje će štititi hrvatske nacionalne interese. S ovakvom hrvatskom vladom mi smo taoci onoga što oni rade. Svoje osobne i uske stranačke interese podrediti općem nacionalnom interesu i doći do Saveza za Hrvatsku. Draga braćo i sestre, hvaljen Isus i Marija. Kao Hrvat porijeklom iz Bosne i Hercegovine vratit ću se u 90. jer su profesor Kujundžić i Mate bili u 70. Predajem raport doktoru Tuđmanu pred 1800 hrvatskih redarstvenika, hrvatske sirotinje i djece koja je došla u tenisicama. Pita me predsjednik Tuđman nakon obilaska tog stroja: zapovjedniče, možemo li se osloniti na ovu djecu ako bude zatrebalo? Poznavajući tu mladost samo 3 dana, jer smo 3 dana bili skupa, osjetio sam koliko ljubavi u srcu za Hrvatsku imaju. I rekao sam: predsjedniče, ne bojte se, ovi momci će doći do pobjede, ali se bojim hrvatskih Juda, oni će nam nanijeti zlo. I gdje smo nakon tih veličanstvenih pobjeda hrvatske vojske? 4 gardijske brigade mladih ljudi, bolji od nas koji smo ovdje u dvorani, je poginulo i natopilo ovu zemlju krvlju. 1 gardijska brigada je pucala sama sebi u glavu nakon oslobađanja Hrvatske, razočarani sa državom za koju su se borili. I još 1 bojna leži po zatvorima hrvatskih branitelja samo zbog toga što su branili svoju domovinu. A mi se sad čudimo, iznenadili smo se kakvu to vladu imamo. Pa to je najsposobnija vlada koja je dovedena da uništi još ovo malo što je ostalo od Hrvatske. To je orjunaško-jugoslovenska vlada koja provodi memorandum 2. On je objavljen 1991. u Gospiću. SDS je tada objavio akcijski plan 21 SAO Krajine. Pa jel vidite da je to taj plan? Jel vidite koje oni ministre dovode? Ali nisu krivi oni, braćo, nego mi bistrimo politiku po birtijama, glođemo sami sebe. Ne valja nam Borković, ne valja nam Glavaš, ne valja Brodarac, ne valja Kujundžić, ne valjamo sami sebi, ali zato valjaju Jovanović, valja Opačićka, valja Grčić, koji su bili na barikadama Sime Dubajića, dok su hrvatska djeca ginula. Pa ako ovako nastavimo razjedinjeni, oni će zaista ostvariti svoj plan, da i po 3. puta rasteraju Hrvate po svijetu. Ali neće, gospodo, nismo mi došli ovdje pred vas plakati, nego jasno reći: ovaj osmerac koji je zaveslao punim jedrima dovešće do potpune pobjede, jer jedinog kormilara koji ima, to je hrvatski narod. Naši predstavnici u Brisel neće ići klanjati se međunarodnim korporacijama i briselskoj birokraciji, nego čvrsto i odlučno braniti hrvatske nacionalne interese, sačuvati obitelj, ostaviti život na demokršćanskim vrijednostima, očuvati zemlju, vodu, energiju i staviti to pod kontrolu hrvatskog naroda. Ali da bi to ostvarili, moramo prvo promjene unutar Hrvatske napraviti. Moramo im jasno reći, ovim kokošarima koji su se poigrali nacionalnim interesima, da je ovo naša zemlja i naše pravo da je uredimo za budućnost svoje djece. I bit će onakva kakvu su je želili oni koji su dali svoju krv za Hrvatsku. No da bi u tome uspjeli, nas 8 zapovjednika se sjelo i reklo: pa ne možemo više voditi samostalne ratove. Pa izgubišmo sve bitke. Pa vojska nam izginu dole na terenu, svađajući se ko je ljepši, ko jači i ko bolji. A mi sve bitke gubimo.
Ajmo svoja ega, svoje osobne i uske stranačke interese podrediti općem nacionalnom interesu i doći do saveza za Hrvatsku, do tog zajedništva sa hrvatskim narodom, sa Bogom, ali sa obitelji, jer bez toga nećemo opstati. Draga braćo i sestre, zato vas molim na terenu, sve ovo što mi činimo neće biti dovoljno ako i vi svoja ega dole ne spustite i ne shvatite da je ovo jedini put sada, jedina šansa da pokažemo i ovim lijevima koji sebe smatraju da su socijaldemokrati, a uništiše sve socijalno, i onim desnima koji su se poigrali imenom HDZ-a i iskompromitirali tu ideju nacionalnog ponosa. Nećete se više igrati s ponosom hrvatskog naroda, jer Savez za Hrvatsku jamči da će skupiti sve snage i promijeniti ovo stanje u kome jesmo. No, konkretnim potezima, banke staviti u funkciju razvoja hrvatskog gospodarstva i skinuti omče koje ovrhama rade hrvatskim građanima. Oni lešinare hrvatske građane ovrhama, uništavaju obrtnike, hrvatske gospodarstvenike, a Milanović i Linice prepiru ko je veći Jugosloven od njih. Druga stvar, Narodnu banku Hrvatske staviti u funkciju onu koja mora biti, a ne da od 13 ključnih ljudi upravi ne sjedi ni jedan Hrvat. Pa zar mi nemamo pameti u iseljenoj Hrvatskoj od naše djece koja se školovala po Americi i na drugim mjestima da mogu doći ovdje, dovesti jeftiniji kapital i da pod povoljnim uvjetima kreditiramo svoje građane i svoje gospodarstvenike. Ali oni to ne žele. Oni žele dokrajčiti Hrvatsku, ubiti je sa potezima, ako nisu mogli oružjem, sad nas tuku na takav način. Ne možemo se odupirati na drugačiji način nego demokratski. A to je put da 25.5. izađete i napokon shvatite da je sve u našim rukama sada. Ako smo im pokazali da smo hrabri i odlučni, da imamo svoj ponos kao ljudi, pa smo ih pobjedili kao 4. silu u Europi, ajmo sad pokazati da imamo to zajedništvo i da ćemo ih pobjediti, otvoriti novi put i za predsjedničke izbore i za novu vladu. A ovdje sjedi sigurno 5 puta sposobniji dio ljudi od onih koji sada uništavaju Hrvatsku. Na vama je izaberite taj put i Savez za Hrvatsku kao spas za ovo stanje u koje su nas doveli neodgovorni političari i ljudi koji su se poigrali hrvatskim nacionalnim interesima. Hvala vam lijepo.